Pozdrav pričoljupci, vrijeme je za novi izazov, pogodite knjigu. Radi se o jednoj od najpoznatijih dječjih knjiga u Hrvatskom. Meni jedna od najdražih lektira, moram reći. Stvarno ima zabavnih lektira, mada su to knjige koje su stare, ali ova je stvarno zabavna. Ovu posebno posvećujem, a znat će ona zašto, ovo čitanje moje prijateljici Sanji, kolegici, koja ima veze sa mjestom u kojem se odvija ova knjiga. Dakle, ja vama čitam početak knjige, vi pokušate pogoditi o kojoj knjizi se radi, a onda ja odmotam ovaj omot od starih crteža moje kćeri da biste vi vidjeli o kojoj knjizi se radi. Dakle, uzmem svoj označivač, to je straničnik, i čitam vam početak knjige. Samo mali pobočić. Zvižduk, tvrd kao plosnati kamen, uletio je kroz otvoren prozor u razred i pogodio cilj. Cilj je dakako bio Giza. Pogođen u srce, dječak je iznenada usred sata ustao i popeo se na vrhove prsta. Zauzeo položaj na kojem bi mu pozavidio i kakav mali baletan, iako on sam ni malog ni velikog baletana, a ni balerine, nikad u svom bukovačkom životu nije ni vidio. Giza samo što još nije poletio, toliko ga je ponio taj običan zvižduk. Običan? A ne, nije to bio baš obični ulični zvižduk. Bio je to najdragocjeniji iz cijele, inače vrlo bogate zbirke zvižduka, koju je Gizino društvo s Bukovca imalo. Da, to je zviždao Trud. A sada je vrijeme da zaustavite video ako ne znate o kojoj knjizi se radi, trebate pomoć, jer ja počinjem odmatati pažljivo da ne oštetim knjigu. Ovu prekrasnu, zabavnu, duhovitu knjigu našeg poznatog autora, da bih vam odala da se radi o zvižduku s Bukovca Zvonimira Miličeca. Nadam se da ste uživali čitajući ako ste ju čitali, ako ne, pročitajte ju, zabavno, izuzetno i poučno. Kao i sve dobre knjige za djecu koje odrasli ponekad smiju čitati ako zasluže. Lijepi pozdrav, Bog!